Dame i gospodo, jučerašnje odluke premijera Plenkovića kao i njegov nastup na konferenciji za medije potvrdili su da su Plenković i njegovi vladajući moćnici odlučni svim raspoloživim sredstvima zaštititi korupciju, zbog svoje gramzljivosti i pohlepe žrtvovati interese hrvatskih građana i ne dopustiti da se Hrvatska izvuče iz korupcionaške močvare. Nataša Tramišak je smijenjena iz dva razloga. Prvi razlog je što je kao ministrica surađivala s europskim istražiteljima na razotkrivanju korupcije u slučaju software. A ta suradnja rezultirala uhićenjem i procesuiranjem bivše ministrice Gabrijele Žalac. Kao što je poznato, Andrej Plenković nikada nije osudio korupciju ministrice Žalac. Dapače, javno ju je branio. Drugi razlog je suradnja ministrice Tramišak s europskim istražiteljima u slučaju korupcije u ministarstvu EU fondova, poznatiji kao slučaj afera Najbrži prst. Gospođa Tramišak je promijenila tehničke uvjete natječaja kako bi dodijelila, odnosno kako bi dodjela europskih sredstava bila transparentnija i transparentna. Taj hvalevrijedan potez gospođe Tramišak izazvao je otvorene prijetnje i pritiske samoga Andreja Plenkovića na ministricu Tramišak, koje je vršio putem svoga savjetnika Zvonimira Savića. Plenković je smjenom Nataše Tramišak izazvao nevjericu u europskim krugovima, jer ovako otvorena korupcija koju provodi Plenković ne postoji ni u jednoj drugoj državi Europske unije. Plenković smjenjuje ministricu Tramišak koja se bori protiv korupcije, a kao novog ministra postavlja Šimu Erlića, osobu iz kadrovskog inkubatora Božidara Kalmete, simbola korupcionaškog sustava Ive Sanadera. Za novog ministra graditeljstva postavlja kompromitiranog Branka Bačića. Svi razumni ljudi u Hrvatskoj pitaju se sanjamo li ili je ovo stvarnost. Plenkovićev potez jučer otvoren je obračun sa svima koji mogu ugroziti njegovu korupcijsku hobotnicu. Hrvatski građani svjedoče da su cijene osnovnih životnih namirnica u potpunosti podivljale, a razlog za taj fenomen jesu isključivo blokirane institucije. Unatoč ovoj činjenici, Plenković slijepo nastavlja s tom štetnom politikom. Mi svjedočimo apsurdu da su cijene u Lidlu u Samoboru više za 30% nego u Lidlu na slovenskoj strani granice, koja je samo 5 km dalje. Istovremeno, u tom Lidlu u Sloveniji plaće su više za 50% od zaposlenika na hrvatskoj strani granice. Ovaj apsurd zahvaljujemo upravo Plenkoviću i njegovim korupcionaškim hordama. Plenković smjenjuje gospođu Tramišak zato što je spriječila krađu europskih novaca namijenjenih hrvatskim građanima. A isto tako, gospođa Tramišak ima izrazito dobru reputaciju u europskim krugovima kao osoba koja je izrazito transparentno radila. Ali zato Plenković nije razriješio ministra pravosuđa Malenicu, čije ministarstvo razara hrvatski pravni poredak. Nije smijenio ministra zdravstva Beroša, a zdravstvo nam se raspada. Nije smijenio ministricu poljoprivrede Vučković, koja se jedino prepoznaje po skandalima i nepodnošljivoj skupoći hrane. Imenovanje pak Branka Bačića za ministra i potpredsjednika Vlade je posebno apsurdno. Taj Branko Bačić je od Sanaderovog rizničara Barišića primio i skrivao crne torbe s crnim novcima više od godinu dana. Taj Bačić je od državne tvrtke ACI dobivao poklone u iznosu od 50.000 kuna, a svoju blisku rodicu Mirelu Zečević namjestio je protivno propisima za ravnateljicu Hrvatske akreditacijske agencije. Ove promjene možemo nazvati i reudbizacijom Vlade, jer Branko Bačić je kum s Vladimirom Šeksom, suradnikom UDBE, ali je Bačić i prijatelj s milijunašem i predsjednikom Ustavnog suda Miroslavom Šeparovićem, za kojega postoje tvrdnje da nije suradnik UDBE, već kosa. Valja napomenuti da je ministar Šime Erlić pouzdanik Božidara Kalmete, simbola bezočne korupcije, a koji je isto kum sa Šeksom, uz napomenu da se Kalmeta hvali javno da je prijatelj s Budimirom Lončarom, čovjekom krvavih ruku iz poslijeratnog Zadra i predlagačem uvođenja embarga na oružje napadnutoj Hrvatskoj 1991. godine. Sve ove činjenice svjedoče da Hrvatskom upravljaju antieuropske i antihrvatske snage, čiji je zajednički nazivnik lopovluk i zlouporabe. Dame i gospodo, u zadnjih godinu dana svjedočili smo da je zbog korupcije pala vlada u Slovačkoj.
da je zbog korupcije pala vlada u Austriji, da policija istražuje moguću korupciju u stranci francuskog predsjednika Macrona, te da se istražuje aktualni ministar financija Christian Lindner u njemačkoj vladi i to zbog kredita koji je dobio od banke za koju je prije svog ministarskog mandata radio reklame. To se smatra mogućim pogodovanjem. Svi ovi slučajevi svjedoče da u uređenim državama postoje službe koje se bore protiv zlouporaba i protiv lopovluka, te da u tim državama građani zarađuju dvostruko, trostruko i četverostruko više nego građani u Hrvatskoj, a cijene osnovnih životnih namirnica su im iste ili čak manje nego u Hrvatskoj. Plenković je premijer isključivo zbog blokiranog DORH-a i drugih državnih institucija, jer da se u Hrvatskoj primjenjuju zakoni kao u Slovačkoj, Francuskoj, Austriji ili Njemačkoj, onda Plenković, Kalmeta ili Branko Bačić ne bi vladali Hrvatskom, već bi bili procesuirani. Svaki hrvatski građanin mora biti svjestan da visoke cijene, niske plaće ili raspad zdravstvenog sustava u Hrvatskoj imaju isključivog uzročnika u korupciji i blokiranim institucijama. Isto tako, ovakovo stanje u Hrvatskoj moguće je zato što mediji otvoreno štite korupciju. Hrvatska je od jučer dobila dokaz da ima vladu koja će žrtvovati sve svoje građane samo da bi sačuvala korupcionaške moćnike. Svaki zastupnik koji digne ruku za predložene promjene mora biti svjestan da čini djelo protiv svoga naroda, protiv budućnosti svoje djece i da će se za taj čin vrlo skoro sramiti. Dužnost svake javne djelatne osobe jest suprotstaviti se razaračkoj korupciji koju predvodi sadašnja vlada i druge institucije koje ne rade po zakonu. Svatko se mora pitati jesam li na strani pravde, morala i zakona ili na strani gramzivosti, pohlepe i lopovluka. Hrvatska je duboko podijeljena zemlja, ali ne na lijeve i desne, već na poštene i na nepoštene.